Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Cryptoverse. A kraj tjedna je donio nekoliko pozitivnih momenata prijeko potrebnih s obzirom na trenutnu krhkost kriptotržišta. Prije svega, iz Bijele kuće stigla potvrda sastanka američkog i kineskog predsjednika kasnije ovog mjeseca, vjerojatno u Washingtonu, što sugerira obnavljanje dijaloga između dvije svjetske supersile i moguće rješenje trgovinskog rata. Nadalje, unatoč shutdownu vlade SAD-a objavljeni su podaci o indeksu potrošačkih cijena koji su bili bolji od očekivanja ekonomista i dodatno učvrstili uvjerenje investitora da će federalne rezerve do kraja godine ići s barem jednim, a vjerojatno i 2 daljnja smanjenja kamatnih stopa. Taj će potez naravno pojeftiniti kapital i djelovati kao injekcija likvidnosti, što je snažan katalizator rasta svih tržišta. No, trenutno digitalna imovina prolazi kroz period konsolidacije, pri čemu je vodeći kripto proteklih 7 dana proveo u rasponu od 105 do 113 tisuća dolara. 10. je mjesec za sada razočarao i ako Bitcoin ne krene uzlaznim trendom, riskira postati 1. listopad od 2018. u kojem će BTC mjesečnu svijeću zatvoriti u crvenom. No do kraja mjeseca je još 7 dana, što je vremenski period u kojem se još puno toga može odigrati što se cijena tiče. I prema gore, ali naravno ni značajnije povlačenje nije isključeno. Primjerice ako dođe do nekog geopolitičkog potresa ili nove eskalacije oko carina. A mi vam danas između ostaloga donosimo najgori oktober u povijesti ili tek zatišje prije eksplozije i nastavka bull runa. Likvidnost se vraća, Fed uskoro pali printer novca. Zlato izgubilo 2,1 bilijun dolara kapitalizacije u jednom danu. Slijedi li rotacija kapitala u kripto? I JP Morgan popušta pred naletom digitalne imovine. Bitcoin i Ether postaju kolateral za kredite. Alt ETF-ovi pred vratima. 155 prijava čeka odobrenje SEC-a. Dolazi li konačno alt sezona? Dejan Rogulja analizira kretanja cijena i perspektive Bitcoina, Ethera i XRP-a, a Vedran Mijatović predstavlja top 5 besplatnih alata za navigiranje kripto svemirom i pronalaženje kvalitetnih projekata. Gost emisije, kriptoentuzijast Stjepan Šandrk. Pa hoće li u konačnici Bitcoin uspjeti izvući 10. mjesec u zelenom ili ćemo možda dobiti najgori oktober u povijesti? Ako je suditi po sentimentu na tržištu, po apatiji investitora, izgledi i nisu sjajni. Prema Crypto Fear and Greed indeksu, marketom već danima vlada strah, koji povremeno prelazi i u ekstreman strah, što zapravo nije ni čudno s obzirom na crni petak od prije 2 tjedna. BTC rudari i stari kitovi, dakle dugoročni vlasnici, i dalje čini se rasprodaju svoje posjede, a odljevi iz ETF-ova sve su prisutniji, što naravno vrši dodatan pritisak na cijenu vodeće kripta. No opet, ako se čovjek malo odmakne od sve te buke, prvenstveno na društvenim mrežama, postoji cijeli niz indikatora, metrika, vijesti i najava koji jasno implicira da je bull run daleko od završetka. Pa ajmo redom. Za početak likvidnost, koja je, kao i za sva ostala, jedan od ključeva rasta i za kriptotržište. Globalna ponuda novca M2, koja s blagim zakašnjenjem vrlo direktno utječe na uspon Bitcoina i ostatka digitalne imovine, trenutno raste tempom koji nije viđen od pada tržišta uzrokovanog COVID-19 u 3. mjesecu 2020. Trenutno globalni M2 iznosi otprilike 137 bilijuna dolara, dok je prije samo 6 mjeseci bio na 129 bilijuna. A američki M2 prošlog je tjedna dosegao novi rekord svih vremena od preko 22 bilijuna dolara. Dodatno, kao što rekoh uvodno, indeks potrošačkih cijena ili ti CPI pokazao je da je CPI inflacija u 9. mjesecu bila ispod očekivanja ekonomista, konkretno da je iznosila 3%. Prognoze su pa govorile o 3,1%. I to sada dodatno olakšava odluku Fedu. A prema FedWatch alatu CME grupe, izgledi za smanjenje kamatnih stopa za 0,25% u SAD-u gotovo su 100%. Da podsjetim, odluka je na rasporedu 29. ovog mjeseca, dakle sljedeći tjedan. No konsenzus je sada da će federalne rezerve u to minimalno rezanje od 0,25% ići i još jednom do kraja godine, odnosno na sastanku u 12. mjesecu.
Ne treba zaboraviti ni nedavni govor predsjednika Feda Jeroma Powella u kojem je naznačio da će se američke monetarne vlasti vjerojatno uskoro s kvantitativnog stezanja okrenuti ka kvantitativnom popuštanju. Dakle, printer novca je spreman, čeka se nova poplava likvidnosti. I ona će se sasvim sigurno dogoditi. I to s Powellom ili bez njega kada mu sredinom iduće godine istekne mandat, a predsjednik SAD-a postavi svog kandidata na čelo Feda. Jer Bijeloj kući treba jeftini kapital. Galopirajući dug mora se servisirati, pa i pod prijetnjom eskalacije inflacije. Osim likvidnosti, povijesni obrasci ili možda bolje rečeno sezonalnost također ide u prilog rastu Bitcoina i kripta uopće. 11. je mjesec najbolji u godini za BTC po prinosima, a generalno četvrti kvartal u pravilu donosi snažan rast. Potom je tu i faktor zlata. Uvjerljivo najveća makroimovina na svijetu ove godine imala nevjerojatan rast, nadmašila sve ostale velike asete i praktički iz tjedna u tjedan rušila cjenovne rekorde. No u utorak je zlato zabilježilo najveći dnevni pad od 2013. godine, izgubivši $2,1 bilijun tržišne kapitalizacije. Usporedbe radi, to je više od polovice ukupnog market capa cijelog kriptosektora. I dok se zlato i dalje drži vrlo dobro, iznad $4.000 po unci, što i sa ovom vrijednosti predstavlja impresivan rast od početka godine od 60%, ova rasprodaja možda signalizira da se investitori planiraju okrenuti prema rizičnoj imovini, poput primjerice kriptovaluta. Za sada još nisu, ali poznat je obrazac da kada zlato ruši rekorde, Bitcoin prati trend s pomakom od otprilike 60 do 90 dana, a potom izvrbom i nadmaši žuti metal. Još jedan, ne nužno toliko relevantan, ali i interesantan pokazatelj da bi trebao uslijediti novi skok, jest što je, kako donosi Arkham Intelligence, takozvani insajderski kit, dakle trgovac za kojeg se spekulira da dobija povlaštene informacije, i to iz Bijele kuće, zatvorio svoje kratke BTC pozicije vrijedne $227 milijuna. Dakle, taj se kit više ne kladi na pad cijene vodeće kripta. Inače, riječ je o entitetu koji je zaradio $200 milijuna šortajući Bitcoin prilikom kraha tržišta nakon objave iz Bijele kuće da će se uvesti dodatne carine Kini. A partner današnje emisije Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Ono što je bitno napomenuti jest da plemenite metale, kada ih kupite, doista fizički posjedujete, a certificirane poluge, nabavljene putem pouzdanih partnera, pohranjene su u trezoru u Švicarskoj i možete ih zamijeniti za bilo koju drugu klasu imovine u svakom trenu, 24 sata, 7 dana tjedno, što je bitno radi pravovremenog reagiranja na kretanje na tržištu. A s obzirom na popularnost plemenitih metala, koji iz tjedna u tjedan obaraju cjenovne rekorde, Bitpanda je odlučila pokrenuti nagradnu igru koja će biti aktivna do 9. sljedećeg mjeseca. Konkretno, svaki verificirani korisnik burze dobit će jedan besplatni pokušaj, a svaka kupnja plemenitih metala u vrijednosti većoj od 45 eura donosi dodatni pokušaj. 10 pobjednika podijelit će 45.000 eura u zlatu. Nije loše. Za sudjelovanje u nagradnoj igri koristite link koji se nalazi u opisu ovog videa. Spomenimo još i da burza za napredne trgovce nudi Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta je uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je također bitno napomenuti jest da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu?
I nije to sve što se dobrih vijesti tiče. SAD, shutdownu vlade unatoč, radi na kriptolegislativi. Prema prvom čovjeku najveće tamošnje burze Coinbase-a, Brianu Armstrongu, dugo očekivani zakon o strukturi američkog kriptotržišta, odnosno Clarity, trebao bi biti usvojen do kraja godine. Armstrongov optimizam dolazi usred rastućeg dvostranačkog konsenzusa u Washingtonu o tome kako regulirati kriptoindustriju i zaštititi inovacije. Prema njemu, republikanci i demokrati dogovorili su 90% detalja oko okvira zakona i naporno rade da bi se postigao konsenzus i oko ostatka tog akta. A jasna legislativa i sada potpuno pro-kripto orijentirani regulatori donose onu za TradFi prijeko potrebnu jasnoću i sve se više divova s Wall Streeta otvara prema kriptu. Morgan Stanley, State Street, BNY Mellon i Fidelity, da nabrojim samo neke, nedavno su predstavili ili proširili svoje linije proizvoda za skrbništvo ili trgovanje digitalnom imovinom. A ovaj je tjedan pred kriptom pao još jedan teškaš. I to JP Morgan. Naime, iz tog su bankarskog giganta u petak objavili da planiraju dopustiti svojim institucionalnim i investitorima s visokom net vrijednošću da koriste Bitcoin ili Ether kao kolateral za kredite. Dakle, ta je banka koja je na čelu kontinuirano kriptoskeptični Jamie Dimon de facto izjednačila dvije najveće kriptovalute s tradicionalnom imovinom poput fijata, dionica ili pak nekretnina. Ali zapravo iz JP Morgana već neko vrijeme iskazuju puno benevolentniji stav prema digitalnoj imovini, prije svega Bitcoinu. Ranije ovog mjeseca analitičari te banke predvidjeli su da bi cijena BTC-a mogla porasti na $165.000, tvrdeći da je vodeći kripto trenutno podcijenjen u usporedbi sa zlatom. A kad smo već kod cijene Bitcoina, treba spomenuti izvješće Standard Charterovog Jeffa Kendricka, koje kaže da bi Bitcoin možda mogao pretrpjeti zaron ispod $100.000 ako se nastave zabrinutosti oko trgovinskih ratova, no ističe da bi svaki eventualni pad bio kratkog daha i dobra prilika za kupnju. Jer Kendrick očekuje da će vodeća kriptovaluta ove godine dosegnuti nove vrhunce i to čak $200.000. U slučaju medvjeđeg scenarija, dakle ako se carinske napetosti nastave, Kendrick BTC opet vidi na rekordu, ali u tom slučaju od 150k. Kao glavne katalizatore navodi zaokret u monetarnoj politici federalnih rezervi i održiv priljev u BTC ETF-ove. A taj dosadašnji glavni pokretač bikovskog zamaha Bitcoina ovaj tjedan oscilirao izvedbom. No u konačnici američki su Bitcoin ETF-ovi, zaključno s četvrtkom, u plusu od $355 milijuna. A analitičari jedne od vodećih svjetskih venture capital kompanija, Andreessena Horowiza, objavili su izvješće o digitalnoj imovini pod naslovom 2025. godina kada je kripto ušao u mainstream. U analizi na 54 stranice, koja pršti optimizmom, navodi se između ostaloga kako industrija kriptovaluta više nije nišni eksperiment, već masivno zrelo tržište na rubu široke adopcije, te se istovremeno ističe nagli rast korisnika, tehnološki napredak i onaj regulatorni u SAD-u. Ova je godina kada je svijet postao vezan uz blockchain, napisali su autori. Bitcoin ostaje kralj, držeći više od 50% globalne tržišne kapitalizacije kriptovaluta i njegova vrijednost sada nadmašuje tvrtke poput Mete ili Saudi Aramca. Iz Andreessen Horowiza 2025. nazivaju i godinom institucionalnog usvajanja, s obzirom da, kao što smo ranije ispomenuli, TradFi divovi integriraju kripto u svoje poslovanje. Gledajući prema naprijed, iz tog VC diva predviđaju da će se s većom regulatornom jasnoćom TradFi i fintech usvajanje kriptovaluta nastaviti ubrzavati, te da će novi potrošački proizvodi donijeti sljedeći val korisnika kriptovaluta i blockchaina. Vrijeme je za nadogradnju financijskog sustava, obnovu globalnih platnih sustava i stvaranje interneta kakav svijet zaslužuje. 17 godina od rođenja, kripto izlazi iz adolescencije i ulazi u odraslu dob, zaključuju iz Andreessen Horowiza.
A ta ranije spominjana potencijalna masovna poplava likvidnosti trebala bi dovesti i do skoka altcoina, barem prema predviđanjima dijela analitičara. Hoće li do toga doista doći ili će fokus dominantno i dalje biti na Bitcoinu, ostaje za vidjeti, no trenutno kapital i dalje uglavnom teče prema vodećem kriptu. A katalizator, makar mini sezone altcoina, možda bi mogli biti alt ETF-ovi koji će prema svemu sudeći biti odobreni jednom kada završi shutdown američke vlade. A trenutno je prijava za te proizvode na stolu Komisije za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC-a, prema analitičaru Bloomberga Eriku Bakunasu, čak 155 za 35 različitih kriptovaluta ili pak košarica kriptovaluta. Uz Bitcoin brojem prijavljenih ETF-ova dominira Solana, a slijede XRP i Ethereum. Bakunas prognozira da bi se usred navala izdavatelja broj ETF-ova mogao popesti na 200 u sljedećih 12 mjeseci. I doista to možda bude barem dijelom faktor koji će pogurati altcoine. Jer trenutno se alt sezona čini dalekom, a primjerice CoinMarketCapov indeks alt sezone pokazuje da Bitcoin i dalje snažno diktira tempo tržišta. A što se ovotjedne izvedbe vodećih altcoina tiče, onaj najveći, unatoč plusu od 3,3%, kako sada stvari stoje, neće uspjeti radni dio tjedna zatvoriti iznad 4K. Trenutno Ether ruke mijenja po $3.902. BNB bilježi tjedni plus od 4% i cijenu od $1.107, no u nadolazećem tjednu možda bi mogao imati snažan vjetar u leđa u vidu vijesti da je američki predsjednik pomilovao osnivača Binance-a CZ-a. CZ je, da podsjetimo, odslužio 4-mjesečnu zatvorsku kaznu i odstupio sa mjesta izvršnog direktora najveće svjetske burze 2024. nakon opsežne istrage koja je dovela do toga da Binance plati više od $4 milijarde kazni zbog kršenja američkih financijskih zakona. Sada su sve glasnija nagađanja da bi se CZ mogao vratiti u Binance na svoju staru poziciju. XRP je ovaj tjedan zabilježio prilično snažan skok od 8,4% i sasvim se približio tržišnom kapitalizacijom BNB-u. XRP je vjerojatno dijelom skočio s obzirom da će uskoro dobiti svoju novu i ujedno najveću trezorsku kompaniju nakon spajanja Evernortha i Armada Acquisition Corpa te potom izlaska na Nasdaq. Cilj je nove trezorske kompanije kupiti gotovo $1 milijardu vrijedan XRP, vjerojatno u prvom kvartalu sljedeće godine. Iz Evernortha kažu kako je ovo investicijsko sredstvo osmišljeno kako bi se ubrzalo usvajanje XRP-a, nudeći investitorima javno tržište za stjecanje izloženosti tom coinu. Solarni sol je na $190 s tjednim plusom od 5,3%, dok je Doge rastao 6,7% na cijenu od 19 centi. Top 10 ljestvicu zatvara Tronov TRX s minimalnim skokom i cijenom od 30 centi. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, ljestvicu predvodi Zcash, a slijede PanFun, Jupiter, Memecore i Monero. Dakle, zanimljivo, ovdje imamo dva privacy tokena. Najveći su gubitnici Story, Tetherova izvedenica zlata, Leo, pa potom Paxovo zlato i Figure Hallock, koji predstavlja tokenizirane linije stambenog kredita i praktički je vezan uz dolar. A tko najbolje analizira kretanja i trendove na tržištu digitalne imovine? Pa naravno Dejan Rogulja s YouTube kanala Kriptoevolucija. U današnjoj analizi Dejan se fokusirao na u sol 3 najpraćenije kriptovalute. Dakle, na Bitcoin, Ether te XRP. Dejane, izvoli. Pozdrav svima. U našem posljednjem susretu smo govorili kako je važno da Bitcoin ima dobru reakciju na ovu crvenu liniju koja predstavlja 200-dnevnu prosječnu cijenu. I ono što se dogodilo u međuvremenu, kao što vidite ovdje ovo je bilo prošli petak i tada je Bitcoin išao ispod nje, ali smo rekli da nam je važna i zaključna cijena. Zaključio je idući dan ispod nje, ali reakcija je bila dobra. Nije bila ono što smo govorili da ne bi bilo dobro da se ovako jako impulsno odbije prema dolje, već potpuno suprotno, vrlo možemo reći nježno se priljubila uz tu liniju i nastavila kratko svoj put prema gore, pa opet još jedan proboj prema dolje,
čineći viša dna, što je isto dobar znak. Ono što je možda bilo malo zabrinjavajuće, nedugo nakon toga smo imali ovaj proboj i Bitcoin je na kratko došao čak iznad $114,000. Vrlo brzo nakon toga je opet pao. S jedne strane to nam je pokazalo slabost, da Bitcoin još nije spreman za velike stvari, da je još uvijek pritisak prodavača itekako veliki koji uzimaju profite na tim zonama, ali s druge strane nam je pokazao da Bitcoin može i da ima još snage da posjeti i više cijene, što naravno onda oni koji su bearish malo teže prihvaćaju. Što je još dobro u toj cijeloj priči, sjećate se ove naše vrlo važne zone od oko 107-108 tisuća američkih dolara, koje smo rekli da je ujedno bivši otpor prethodnih vrhova kada je Bitcoin u 12. mjesecu prošle godine i u 1. mjesecu ove godine imao velikih problema da to uspije probiti. I to je isto tako bila kasnije dosta često naša zona gdje se kretala cijena Bitcoina, što ukazuje koliko je to važno. Što sad? Najlakše da vam to prikažem jest ovako. Pogledajte ovaj vrh ovdje. Vidite da je negdje malo iznad 111,5, 111.700 cca. I ako ovdje recimo uzmemo neku liniju, možemo uočiti da su se i ovdje zaustavljale cijene ili s jedne ili s druge strane. Otprilike, dakle negdje 111,5 do 112.000 dolara, da je ovdje bila sasvim lijepa podrška, ovdje se pokazao kao otpor i još je bilo tu dosta akcije po pitanju cijene upravo oko tih vrijednosti. I upravo Bitcoin pokušava još jednom preći preko tih cijena. Dakle, to je neka naša prva kratkoročna stanica, naš prvi kratkoročni izazov. Kad prebacimo na tjedni prikaz cijene, gdje svaka ova svijeća predstavlja interval od jednog tjedna, možemo još bolje to uočiti. Vidite koliko se ova žuta linija cirka podudara sa završecima ili počecima određenih svijeća, odnosno vidite koliko često je poslužila ili kao otpor ili kao podrška. Isto tako, o značaju te cijene nam dosta govori i eksponencijalna prosječna cijena za 21 razdoblje ili ti popularno EMA 21, koja se isto nalazi na nešto malo ispod 111.000 dolara. Vidite koliko je u biti i ovo važna cijena. Idući potez nakon toga, ono što želimo obratiti pažnju je definitivno cijena između cirka 116 i 117 tisuća američkih dolara. Vidite koliko je ovdje puta završavala, koliko je puta ovdje bila kao podrška, isto tako koliko je puta ovdje se pokazala ta cijena kao otpor. No ako krene Bitcoin, krenut će i altcoini. Vrlo jednostavno, ili možda nije. Pa idemo vidjeti što nam kaže kralj altcoina Ethereum, i ono što trenutno vidim uopće ne izgleda tako loše. Kao prvo vidite da je Ethereum počeo raditi na manjim intervalima viša dna. Nije to neki veliki pomak, ali vidimo malo po malo, vidimo da su to stalno viša dna u pitanju. Isto tako, prilično je lijepo testirao ove cijene od oko cirka 3800 dolara, koje su se i prije pokazale kao važni otpori još u 2024. ali i ovdje 2025. Dakle, jedna dosta ovako važna cijena za ETH. Sada ćemo maknuti ovu strelicu. Ovdje ukazuje da Ethereum radi svoj bottoming proces ili ti proces postavljanja samog dna. Što bi učinilo invalidaciju svega ovoga? Pa kada bi Ethereum počeo padati ispod recimo ovih cijena oko 3300 američkih dolara, to onda definitivno
ne bi više bilo dobro za Ethereum. Izgleda da se i Ethereum priprema na potez prema gore. Naravno, sve ovisi o velikom bratu Bitcoinu. A sada jedna prava poslastica za XRP holdere, ali i za ostale altcoin fanove. Zašto to govorim? Nekad nam se dogodi da određeni altcoin, pogotovo kad govorimo o ovim top altcoinima, pokaže neki signal koji nam ukazuje na, recimo, neku promjenu trenda ili na kontinuitet. I to smo imali, neki će se možda i sjećati, u 7. mjesecu smo govorili da za jedan znak koji nam je dala Solana, i to u paru sa Bitcoinom. Nakon toga, preko ljeta, imali smo i odličnu cijenu za Solanu, imali smo i novi all time high i za Bitcoin, i za Ethereum, i za BNB, ali kao što vidite i za XRP. Jedan nam da signal, ali i drugi imaju benefita od toga. Dakle, dovoljno je da na nekom od njih uočite i da pokazuje snagu. Snagu upravo u ovom momentu pokazuje XRP. Sad ću vam objasniti i kako. Nema garancije, ovo je sve igra vjerojatnosti, nikako sigurnosti, ali definitivno ovo je bullish znak. Kao što vidite, XRP radi viša dna. Imamo jedno dno, pa nešto više dno, pa još više dno. Gledamo zaključne cijene. Zašto? Zato jer indikator koji ispod gledamo, odnosno indikatori općenito, kreiraju svoje vrijednosti na osnovu zaključnih cijena, ne na osnovu ovih fitilja ili vikova. Imamo viša dna, na indikatoru pokazuje nam niža dna i to se zove skrivena bullish divergencija ili ti hidden bullish divergence. I to je itekako pozitivan znak koji nam ukazuje na potencijalni kontinuitet rasta određene, u ovom slučaju, kriptovalute. Isto tako, ono što moram napomenuti, da je ovo tjedni prikaz i da to nekad može potrajati. Dakle, to nije nešto što se događa odmah idući dan, ali je definitivno dobar pokazatelj i obično ima manje lažnih signala nego što to imaju neki manji vremenski intervali. Dakle, svaki ima neke svoje prednosti i neke svoje mane. I ako malo bolje pogledamo veću sliku, vidimo da u biti XRP većinu svog vremena provodi između cirka $2 i $3 cijene. Dakle, mali izleti gore, mali izleti dolje, ali da prilično dobro čuva tih $2 kao podršku i da se često drži, kad gledamo gornju granicu, ispod $3. I ovo nam pokazuje da bi uskoro mogli imati novi rast za XRP. Što bi bila invalidacija? Dakle, kada bi se dogodilo, jer ovo nije zaključna cijena, imamo još preko 2 dana da se zaključi ova cijena, kada bi ona pala ispod $2, to bi nam bila invalidacija, dakle da onda ovo o čemu pričamo više ne vrijedi. Evo, nadam se da će ovo razveseliti XRP fanove, ali i sve ostale koji se nadaju da će i altcoini dobiti svoje mjesto pod kripto suncem. Hvala vam na pažnji. Hvala ti, Dejane. Pa valjda će doći i taj trenutak za altove. A Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj Kripto u svojoj rubrici donosi top 5 besplatnih alata koje možete, pa i morate koristiti ako želite samostalno istražiti kripto projekte, usporediti tokene i pronaći ono što doista vrijedi. Dakle, slijedi 10 minuta Vedranove kripto abecede. Pozdrav! U današnjem videu ću vam pokazati 5 aplikacija, odnosno 5 platformi na kojima možete dobiti najbolji uvid uopće u stanje u kriptu i za pojedine tokene. Možete izvršiti neku analizu, vidjeti šta se događa sa tokenima, sa aplikacijama i sa nekim DeFi projektima. Evo ga, na početku tu je CoinGecko, tu možete analizirati svaki token, svaki coin, uđete u njega, ovdje ćete dobiti chart, možete pogledati u različitim vremenskim periodima, znači neke osnovne podatke market cap, kolika mu je vrijednost, koliki mu je total supply, linkove na stranice, na njihove socijalne mreže i općenito objašnjenje i sve zapravo što je bitno o tom tokenu.
To bi bilo kod, recimo možete ga izlistati po market capu naravno, ali tu možete i po kategorijama recimo, pa onda imate razne kategorije tipa proof of work tokeni, pa proof of stake, pa koji su samo u Americi zbog Trumpa naravno, pa stablecoini, pa liquid staking, ima sad tih kategorija jako puno. I naravno isto tako možete pregledati i stanje sa mjenjačnicama, pa posebno sa decentraliziranim mjenjačnicama, pa onda svako od njih naravno ući u njih unutra i pogledati koji je to volumen, koji se tokeni, koji se parovi najviše tradaju na njoj, koji su volumeni na svakom paru, evo tu stvarno, i još su vam te mjenjačnice izlistane i po skorovima, znači oni im daju nekakav njihov tu skor, ovi su kao najpouzdanije prema CoinGecku, pa onda prema dolje prema nekim manje pouzdanima, tako da se možete tu orijentirati. Ima tu još dosta toga isto tako za NFT-ove, pa onda možete napraviti svoj portfolio, to je zgodna stvar gdje možete dodati i pratiti tokene koje vi imate i sve to možete pratiti i na mobitelu, pošto obzirom da ima i mobilna aplikacija, sve vam je besplatno i sve vam radi i na desktopu. Postoje naravno još sad tu i možete imati cijelu learn sekciju gdje možete učiti o kriptu, možete pratiti vijesti, stvarno je jako velika. Slično CoinGecku je i CoinMarketCap, ona radi gotovo istu stvar, isto tako je besplatna i ima aplikaciju, ali evo ima možda još i nekih dodatnih funkcija, također ima i ovo trending, ima gainers koji su najviše dobili tokeni u zadnjih 1 sat, u zadnjih 24 sata ili 7 dana, pa možete gledati po tome, izlistat, možete gledati Fear and Greed Index, znači kakav je trenutno sentiment na tržištu kripta, Altcoin Season Index, kako performaju altcoini u zadnjih 90 dana, koji su, isto tako imaju svoju sekciju community, gdje možete imati community feedove, znači šta ljudi pišu, možete se angažirati, možete ovdje stvarati svoj sadržaj i objavljivati. Uglavnom, ogromna je aplikacija i ogroman je taj CoinMarketCap, ima stvarno puno toga za obraditi, sličan je CoinGecku. Besplatan je i ima mobilnu aplikaciju. Na DeFi Lama tu ćete vidjeti samo projekte koji su u DeFi-u, poredani su po chainovima na kojima žive, evo na primjer idemo na Solanu i tu ćemo vidjeti da je ukupno na Solani 11,5 milijardi, tu su neki chartovi, isto tako možete vidjeti koje su najveće aplikacije na Solani, pa onda uđete u svaku od njih i tu ćete dobiti neke metrike, koliko su fijeva zaradili, koji im je revenue, koliko imaju holdera, evo sve što vam je bitno za nekakvu, koliki je TVL, naravno tu su chartovi za sve, kad su unlockovi nekih tokena, koliki su im yieldovi. Kad odete u metrik, ovdje možete dobiti po chainu, po protokolu, po revenue, znači tu su vam sad sve moguće metrike po raznim chainovima. Isto tako možete vidjeti koliki su yieldovi na kojem chainu. Uglavnom sveobuhvatna aplikacija koja baš obrađuje DeFi projekte i to poredano po mnogim kategorijama, tako da možete doći do svega. Sve vam je ovdje dostupno i dosta toga ima u besplatnoj varijanti, zato sam izdvojio ovih 5 koji najviše toga imaju besplatno. Kad govorimo o Bubble Mapsu, Bubble Maps je super zato što vizualno prikazuje kako su neki tokeni kako su neke međusobno adrese povezane. Evo, ajde da upišemo recimo AVE token i sad ćemo njega ići analizirati, na primjer na Ethereum blockchainu, i on vam sad tu pokazuje koje su adrese koje najviše drže tog tokena. Svaku adresu kad kliknete tu ćete dobiti sa strane još izbornik. Isto tako možete otići na ovaj tu gumb Magic Nodes i onda će vam pokazati koje su međusobno povezane adrese, što inače nije odmah vidljivo, nego oni koriste neki svoj AI algoritam koji onda povezuje te adrese i zapravo možete doći do nekih klastera i vidjeti kako su te međusobno adrese povezane, zato što vam to oni koji izdaju tokene neće često reći ili skrivaju i kažu da je to sve decentralizirano, ali tu se može vidjeti da postoje neki klasteri. Sad iz toga možete onda još i dalje nešto zaključiti. Isto tako ako kliknete ovdje možete vidjeti kako su povezani tokeni prema exchange-ima, koji exchange, odnosno koja mjenjačnica ih najviše drži, gdje se najviše trada. Naravno da je sve ovo clickable i onda možete vidjeti svaku adresu posebno koliko drži tih tokena i kako su međusobno povezani. Naravno to se sve može za svaki od ovih tokena na njihovoj stranici i prilično je zgodno. Evo,
dobro je za nekoga koji istražuje, ko radi neku tu forenziku i onda se tu može doći do mnogih zaključaka. Vi tu možete primiti sa mišom, ja mislim, pa to izvući van, evo ga, da. Uglavnom, zanimljivo je, zgodno je za gledat i isto tako je besplatno. Mislim da nema mobilnu aplikaciju. Imamo TradingView, to je centralna aplikacija za sve tradere, ne samo za kripto, nego za većinu, evo tu imate jako puno ovih kategorija, ali recimo da odemo na Supercharts, da vam pokažem kako to izgleda, izaberete na primjer AVE i vi sad tu možete mijenjati da li hoćete svijeće, da li hoćete indikatore, možete dodati recimo volumen indikator, tu će vam se dolje pokazati volumen, onda možete tih indikatora ima cijelo more, možete sad tu staviti na primjer RSI, RSI indikator, Relative Strength Index, pa njega dodat i sad tu možete crtati grafove, možete raditi razne analize. Uglavnom za svakog tradera koji se misli baviti tradanjem, a bavi se tehničkom analizom i zanima ga to, ne samo za kripto, ali ovo je jako isto tako korišteno u kriptu, ovo je nezaobilazna aplikacija. Ima stvarno jako puno funkcija, isto tako ima puno toga u besplatnom, imaju i svoje feedove, znači možete pratiti ljude koji nešto objavljuju, možete i sami objavljivati, možete nešto postati gore. Uglavnom, za ljude koji se bave tradingom, TradingView je nezaobilazna aplikacija. I zadnja bi bila DAP Radar, znači to je aplikacija koja prikazuje, odnosno alat koji prikazuje koji su najveće aplikacije i naravno razrađene su prema sektorima, ne moraju biti samo znači DeFi kao kod one DeFi lame, nego su općenito aplikacije, pokazane su prema koliko jedinstvenih voleta drži pojedinu aplikaciju, tu možete izlistati prema voletu, znači ovaj tu neki Kai Ching drži 2 milijuna adresa, ima interakciju s njom i sad svaku od tih aplikacija možete vidjeti, evo Radium na Solani, uđete u nju i možete vidjeti šta se tu događa, cijelu analitiku i naravno neki opis, socijalne mreže i tako dalje. Osim toga možete vidjeti šta je trending trenutno u gamingu, na primjer, koje su aplikacije trending, ili u DeFi-u, koje su aplikacije trending, tako da imate kompletan uvid ne samo u pojedine tokene, nego evo kroz ovu aplikaciju možete vidjeti, evo tu imate i global, možete vidjeti zapravo šta se događa, koji su trendovi, šta se događa i šta je najpopularnije od aplikacija na kriptu. Evo, izvolio sam ovih tu 5 zato što su, čini mi se, najviše daju u besplatnoj varijanti, ne morate ništa plaćati, svaka od njih se može još i nadograditi, ako vam treba možete platiti pa doći u nekakvu skuplji neki tier gdje možete dobiti više informacija, ali za početak mislim da vam je za nekakvu analitiku i da vidite, dobijete uvid u to šta se događa u kriptu, koji su tokeni, koji su trendovi, koji su sentimenti, sve to možete uz ovih 5 aplikacija, odnosno čak i 6 ako uzmemo ove dvije, CoinGecko i CoinMarketCap koji rade sve isto. Evo, nadam se da vam je ovo bilo zanimljivo, pa se vidimo u novom videu. Hvala ti Vedrane na još jednom odličnom tutorialu. Ako želite vidjeti još sličnih videa, Vedrana možete pratiti na YouTube kanalu Moj Kripto. A danas u studiju Kriptoversa pozdravljam Stjepana Šandrka. Stjepan je poznato ime na likovnoj sceni, ali i dugogodišnji kripto i blockchain entuzijast. Stjepane, dobrodošao. Večer. Ovako, za početak, od kuda ti u kriptu, i to već cijeli niz godina, što te privuklo i koliko ta afekcija još uvijek traje? Duga je priča, pa ću nastojati u par rečenice usažeti, ali zapravo mogu reći da cijeli život nastojim nešto investirati, pa onda malo i pratim oko tih investicija. Kako sam samostalna djelatnost, slikar i tako, to su dosta neredovni prihodi, sad je puno, sad je malo i onda voliš imati tu neku sigurnost i pogled u budućnost. Nemam baš veliku vjeru u penziju, ovo koju ću dobiti od nekoga. Da. Tako da iz toga je krenulo, a na kripto sam nabasao na Bitcoin. Zapravo kao i svi, netko ti pokuša prodati Bitcoin, negdje 2013. ili tako nešto, i onda kažeš ajme, kakva je to glupost, to je za klince, kockari i tako, ne pada mi na pamet. I onda prođu godine dok opet ne letiš s nekom legitimnijom pričom o tu ideju i uzmeš si vremena malo istražiti, shvatiš da priča drži vodu.
Za mene je nažalost to bilo tek 2017. negdje i to ne u onom balonu nego prije. Pa dobro, to je dobar ulaz. Dosta rano, ali mogla je biti 2013. Da sam si samo malo dao vremena, znaš, imali smo Google, imali smo sve, trebalo je samo pročitati 5-6 stranica negdje, pa bi onda došao do više i to je taj neki put. Tako da ja sam tad odmah nešto sitno kupio i od onda pratim i mogu reći da u principu, za razliku od mnogih, gledam ljude i čudim se, nikad nisam bio ni dana neto u minusu s tom kripto investicijom. Bilo je groznih epizoda i odluka i puno škole usput, ali ako ne odustaješ od nekog smjera i od neke strategije, to zapravo jedna umirujuća strategija. Kupiti Bitcoin, zaboraviti to je to. Ako igraš dugoročno, ne? Da. Evo ovako sada. Kripto tržište je u zanimljivoj pa i izazovnoj poziciji. Sve je više onih koji sada, s obzirom na ovu korekciju, vide bear, puno je apatije na društvenim mrežama. Kako se ti pozicioniraš trenutno, odnosno zapravo pozicioniraš se dugoročno tako da tu nemamo šta ni raspravljati, ali vjeruješ li da je prošao vrh ili vrh tek slijedi? Mislim da vrh tek slijedi, što ne znači da neće vidjeti nekakve volatilnosti. Hoću reći, mislim da onaj ciklus kakav smo znali, ružne su riječi this time is different u investiranju, ali mislim da je gotov ili da će se malo barem prilagoditi, bit će drukčije, jer ovo tržište je sad drukčija zvijer. Mi nismo imali ETF-ove ni u jednom ciklusu prije, nismo imali ove treasury kompanije koje milijarde kupuju, MicroStrategy i Metaplanet i ostali. I tako dalje. Poslovni ciklus se vrlo vjerojatno produžio, to jest Amerika ima onu tsunami, planinu duga za refinanciranje koju nisu ni krenuli jer Fed drži kamate visoko još uvijek. I tako dalje. Tako da likvidnost dolazi, imamo veliku, po prvi put podršku regulatora i politike u najvećim zemljama u isto vrijeme, a prije smo imali upravo suprotno, tako da tu sam pozitivan. Rekao bi da vrh slijedi, a kojim putem ćemo doći tamo? Ovo što si sada rekao, to na neki način implicira da ne vjeruješ da više postoje 4-godišnji ciklusi i da će se, čak si ispomenuo to, da će se kripto ili barem Bitcoin kretati u skladu sa poslovnim ciklusima. Dakle, u skladu sa tržištima kapitala. Otprilike tako, da. Vjerujem da se isisava van volatilnost, jer sad postoje kupci. Točno kad padnemo neku razinu, gledamo, ovo je bila 5. korekcija, ovo je neki flash crash prije tjedan dana. Svaki put je to isti postotak, onaj neki prvi Fibonacci level i tu nađemo buy. Mislim, teško je govoriti na bazi 2 godine da je to nešto novo, sigurno će biti iznenađenja, ali mislim da je onaj 4-godišnji ciklus pravilan sa blow-off vrhom i onda kapitulacijsko dno i u tom pravilnom ciklusu je vjerojatno gotov. I zbog ovih faktora koje sam nabrojao, onda imamo još halving, svaki put ima sve manji i manji učinak. I drugo, svi očekuju to. Kada puno investitora svi očekuju da se nešto odigra, najveća je vjerojatnost da neće. Da. Vidiš li Zaran sada, ispod 100.000? Mnogi predviđaju takav, dakle Bitcoina naravno, mnogi predviđaju takav scenarij prije oporavka prema novim rekordima. Ja bih rekao da ne, ali sve gledam probabilistički. Znači recimo 15% šanse. Ako bi puknuli dolje, na vrlo smo tankom tlu, zato je pitanje. Ja ga mogu vidjeti tamo na 74 nanovo i to bi onda izgledalo, opet se tehnički ne bi ništa pokvarilo, dobili bi jednu stanku, svi bi se rasprodali, dosegnuli bi ono dno emocije i mogli bi otići u neki novi vrh u jednoj posve novoj strukturi. Znači to bi bilo sasvim, ne bi bilo neočekivano, iako ne očekujem to. Znači više sam da ćemo samo nastaviti. Pitam te upravo zato što evo sada već tjedan i više dana na tržištu vlada strah, i to nije to moj dojam, nego kaže indeks straha i pohlepe. Sad, u tom kontekstu dublja korekcija bi bila problematična zato što bi jednostavno došlo do dodatne rasprodaje, ne samo da bi došlo do vala likvidacije, nego bi vjerojatno došlo i do spot rasprodaje. Da, vrlo vjerojatno. Ali mislim, to je sve zdravo. Imamo jako taj limitiran bazen Bitcoina opće. Doduše vidjeli smo popriličnu prodaju nekakvih voleta koji su
preko 10 godina stariji. Da, uđi i volite, da? Da, i samo početka, tako da je to malo, neću reći da je zabrinjavajuće, pa to je prirodno. Ljudi su došli do neke simbolične brojke i mislim da tih apsolutno 100.000 level gdje se to moralo malo. Mi to tek pola godine konsolidiramo i prilično dobro. Emocija je rekordno loše. RSI dolje u podrumu, najveća likvidacija ikad, 20.000 dnevna svijeća u minusu, prošli tjedan. Sve je katastrofa, a 10% ispod all time highs. Da. Znači, to je... Spomenuo si ovu tu cifru od $100,000. Dugo pratiš kripto, sam si rekao dugo si u kriptu. Kako objašnjavaš izostanak maloprodaje, ali i hajpa oko kripta u ovom ciklusu? I to unatoč tome što je BTC premašio tu toliko spominjanu granicu od 100.000, nakon čega su mnogi smatrali da će doći jednostavno do histerije, do neviđenog FOMA. Pa mislim da je to bazen istih ljudi koji su se... Prvo je bio manji, oni entuzijasti. Pamti ja 2017. Pa to je svaki taksist, frizer, zubar, svi, bez diskriminacije. Svi su te nagovarali da kupiš neki shitcoin na Ethereumu i tako dalje, oni ICO i to. Da. I tu su mnogi jako poginuli. I onda se dogodilo opet i nitko nije ništa naučio i svi su opet, hrpa njih je izgubilo sve. I mislim da je tu emocija baš tog retaila jako loša, da su pomalo izostali, ali da možda ne i svi, a ovi koji su bili poput mene i hrpe frendova koji smo tu malo dulje, mi smo malo otporniji, ali ne ubacujemo baš značajne količine nove likvidnosti unutra. Više pratimo, gledamo. Zauzeli ste pozicije čekati? Mogu ne prodavati, ali mislim, puno mi manje smisla. Sad, od momenta prvog ulaska to otišlo puta 60. U ovom momentu dodavati bilo što je jako mali učinak, odriči se jako puno stila svog života za jako mali učinak na... Ne kažem da je kasno. Mislim da će Bitcoin outperformat S&P i inflaciju uvijek. Vjerojatno je prošlo doba 140% godišnje prosječeno, ali bit će to atraktivna investicija, ali nije više onakva koja ti može promijeniti život ako odvojiš pola plaće. Kreće se izgleda sa zaokretom u američkoj monetarnoj politici. Znači, Jerome Powell je najavio kvantitativno popuštanje, a sljedeći tjedan bi trebalo doći i do daljnjeg smanjenja kamatnih stopa. Koliko će to biti nekakav push, nekakav katalizator za kripto ili neće uopće, s obzirom, govorimo o smanjenju kamata, s obzirom da su možda investitori već to uračunali u cijene? Mislim da sam event obično ode u oba smjera žestoko, da više služi market makerima da likvidiraju ljude s polugom i tako, ali dugoročno mora biti pozitivno. Jesmo li uračunali? Uvijek je sve uračunati. Sve informacije koje imamo ih svi, dakle, i mnogo pametniji, bogatiji ljudi od nas i teško mislim da jedinu prednost čovjek ima ako logično i razumno zaključi neke dugoročne zaključke, zauzem poziciju i čeka, jer na jako kratkom roku nemamo nikakvu prednost pred velikim bazenima novca i tisućama i tisućama ljudi koji su jako sofisticirani, imaju jako dobru i opremu, pozicije, arbitraže, apsolutno sve što mogu imati. Znači, nema rata protiv njih, to je Apsolutno, i pogotovo s obzirom da je kripto tržište još uvijek toliko plitko, još uvijek toliko malo da ga je vrlo lako pomaknuti. Ali mi uračunavamo, 0,25 rate cut. Paul Tudor Jones kaže u zadnjem intervju 2,5 za pol godine, sad smo na 4. Ne za pola godine, ali moguće za... Da, unutar godine. Unutar godinu dana, pogotovo s obzirom da najvjerojatnije na čelo Feda dolazi Trumpov čovjek koji će... Gdje je moguće i da se vanredno reže u istom danu na 1% ili na koliko god treba. Apsolutno nije isključeno. Sad, u ovom tjednom izvješću Venture Capital Div Andreessen Horowitz 2025. je nazvao godinom institucionalnog usvajanja. Naravno, u kontekstu kripta govorim. Do kraja godine ima još malo, ali bi se svašta moglo dogoditi do kraja godine. Što ti vidiš do sada kao neke ključne događaje 2025? Ključni događaj? Pa ovako, ETF-ove smo dobili prethodnoj godini. To je nekakav jedva izboreni
nužni preduvjet, ali dobili smo predsjednika prije svega. Imali smo inauguraciju u veljači, predsjednika koji je jako buliš na kripto, nego vidi kripto, prepoznaje ga kao imovinu, prepoznaje kao tehnologiju, idemo u tom smjeru, idemo biti vele sila, imenuje Davida Zaxa za kripto cara ili što god to značilo. Kripto je i car. Ima i još nekoliko pozicija, vrlo pozitivnu cijelu administraciju, od Besenta u riznici, Lutnika, svih drugih koji su već duboko investirani i svi složni oko te ideje kuda se ide, tako da pokrenulo se odmah i te nove legislative, tri nova zakona, od kojih smo jedan jedva izglasali i još dva slijede. Clarity Act i Stablecoin Act. Stablecoin Act je genius, on je izglasan. Sad se čeka Clarity, ali to moramo dočekati prestanak shutdowna. Da. A mislim to shutdown, koliko je do sad trajao, to je... Pa dobro traje, ušao je u koji? Treći tjedan. Da, ne, četvrti tjedan. Prvoga je, ako se ne varam, krenuo, jel? Paralelno država ima poprilično ok rezultate. Pita se čovjek da li bi kod nas bilo pozitivno da možemo napraviti shutdown sa svim troškovima i da samo nužne službe rade. Ali pa ne sumnjam da će to biti. Mislim, to će biti nužni preduvjeti da se postave pravila, jer giganti kao Google, Amazon, Apple i ostali nisu se usuđivali sa regulatorima koji su jako striktni i kažnjavaju i ne daju mišljenje i nisu dali pravila igre. Nije im palo na pamet da ugroze svoje biznise teške desetke, stotine milijardi u prihodima i vrijednosti, da stavi Apple neki wallet na iPhone i tako dalje, riskiraju tužbe i gluposti. Sad ta prijetnja nestaje. Stjepane, puno ti hvala na gostovanju. Molim, drugi put. A hvala vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu, isto vrijeme. Do tada možete nas pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.